Danas smo u prilici da otkrijemo ovu ploču. To je najmanje što u ovom trenutku možemo da uradimo za Ivicu Osma, kao što Muhamed reče, čovjeka koji je u maju i rođen ovdje na Grbavci, koji je na kraju na neki bolji svijet preselio u maju. Evo u maju otkrivamo ovu ploču i jako smo sretni i ponosni zbog toga. Ovo je veliki dan za fudbalski klub Željezničari. Ja sam vrlo sretan da mogu biti u svojstvu, ovdje biti u svojstvu predsjednika uprave i ja želim svom Želji čestitati ovaj dan. Mi smo dobili konačnu ulicu Bulevar Ivice Osima, nalazimo se na toj adresi. Nema veće simbolike nego to da bude ovako kako jeste. Željo, znači, će se i dodatnim nekim aktivnostima i projektima odužiti prema liku i dijelu Ivice Osima, tako da neće ovo ostati na ovome. Drago mi je da smo realizovali ovu ideju koja je pokrenuta prije 7 godina, a bilo je vrlo lako i pokrenuti, jer ipak ovdje je Ivica Osim rođen, odrastao, današnjim bulevarom je išao na treninge Želje, zaigrao za Želju, poslije nas vodio u Evropi, dakle nije bolje mjesto bilo u gradu da se nazove Bulevar Ivice Osma, bivša Zvornička.